Dobrodošli na proizvodnju pristanka. Moje ime je Nikša, a tema današnjeg videa je emocionalna manipulacija. Što je to emocionalna manipulacija? Kako postajemo žrtve iste i kako prepoznati kad nas netko ide manipulirati? To su pitanja na koja ću pokušati dati odgovor u ovom videu. No prije nego što krenemo tim putem, vrlo je bitno da razumijete da sve što ću danas reći vrijedi kako za žene, tako i za muškarce. No fokus će biti na muškarcima, pošto su oni često izloženi emocionalnoj manipulaciji, a da toga nisu ni svjesni. To je tako jer su manipulatori najčešće oni najbliži nama. To može biti vaš otac, vaša majka, brat, sestra ili vaš najbolji prijatelj ili djevojka. I svi će oni na jedan ili drugi način, posramljivanjem, uspoređivanjem, prigovaranjem, izigravanjem žrtve ili igranjem na kartu dužnosti, budi bolji muškarac, budi prava žena i drugim sličnim emocionalnim ucjenama pokušavati vas omekšati i tako utjecati na vaše odluke i djela. Koliko će u tome biti uspješni ovisi isključivo o vama, odnosno koliko ćete biti popustljivi i koliko ćete prihvatiti njihovu igru. I sad će mnogi odmahnuti rukom i reći, ma to se meni ne može dogoditi, to se događa nekim papučarima, nekim maminim sinovima ili tatinim ćerkama. No istina je da je vrlo lako postati žrtvom emocionalne manipulacije. Upravo zbog toga što su ljudi koji nas manipuliraju, ljudi kojima vjerujemo i koji su nam jako bliski. Zbog te familijarnosti ili ljubavi koju gajimo prema njima, vrlo rijetko ćemo primijetiti da se radi o manipulaciji, jer će oni to prikazati kao iskaz brige i ljubavi prema nama. No ono kako ćete uvijek prepoznati manipulatora u dugom roku je da gledate što govori, a što radi. Njihove riječi i djela rijetko kada će se slagati. Sada vam se sigurno čini vrlo lako prepoznati jednog manipulatora. No morate uzeti u obzir da manipulator nikad neće pokazati svoje pravo lice na početku. Uvjeren sam da su mnogi od vas bili u vezama koje su na početku izgledale gotovo savršene. Mislili ste da ste pronašli svoju srodnu dušu, svoga dečka ili djevojku iz snova. I onda se odjednom sve pretvorilo u noćnu moru. To je upravo način na koji manipulatori funkcioniraju. Na početku će vas obasipati pažnjom i ljubavlju. Pokazat će ogroman interes za vas i sve u vezi vas. Pitat će vas o vašoj prošlosti, o vašoj budućnosti, željama, snovima, prijateljima, obiteljima, prošlim vezama i čemu sve ne. A vi ćete naravno odgovoriti na sva pitanja misleći da je to iskreni iskaz zanimanja za vas. No manipulator ima neke sasvim druge ideje u vezi toga. On vas ne pita sve te stvari kako bi vas bolje upoznao, nego skuplja materijal, odnosno gleda kako bi upoznao sve vaše probleme i sve vaše slabosti kako bi ih kasnije iskoristio protiv vas. Zato možemo reći da je moto manipulatora sve što kažete može i biti će iskorišteno protiv vas ako služi tome da on dobije ono što želi. Kako to izgleda u praksi? Sve počinje vrlo bezazleno i naivno. Manipulator će vas zamoliti da učinite nešto za njega. Možda pođete u dućan ili preuzmete paket u pošti ili pak da napišete molbu za posao za njega. On će naravno gledati kako brzo i kvalitetno ćete to odraditi. A u slučaju da pokažete i najmanje oklijevanje da učinite nešto od toga, on će vas najdrastičnije kazniti. U nekoj drugoj prilici manipulator će izmisliti problem i gledati kako ćete reagirati. U situaciji kad ste zakasnili 5 minuta na sastanak, on će od toga napraviti veliku svađu i gledati hoćete li se braniti, hoćete li se ispričavati ili ćete se sukobiti s njime. Ako učinite ovo zadnje, on će od toga napraviti veliku dramu i pokušati vam nanijeti što je moguće više boli. Sad će se neko zapitati, pa dobro, zašto bi netko to radio? Vrlo jednostavno. Manipulator u vama želi stvoriti novi obrazac ponašanja. Odnosno želi vas toliko povrijediti da vas počne biti strah da ne učinite ono što on želi. Njegov cilj je da se toliko bojite njegove reakcije, da ste spremni učiniti gotovo bilo što da bi u budućnosti izbjegli takvu situaciju. Pošto ćete biti toliko zaokupljeni emocionalnim ispadima, odnosno psihološkim igricama koje manipulator igra s vama, vi zapravo nećete primijetiti što se događa, a to je da polako potpadate pod njegovu moć. I ako ste mislili da je tu kraj vašoj nesreći, imam loše vijesti za vas. Čak i ako radite sve što manipulator od vas traži, s vremena na vrijeme, on će se iživljavati na vama. Odnosno, kažnjavat će vas bez nekog razloga, samo zato što može. Ako poželite provoditi više vremena sa svojom obitelji, prijateljima ili radeći stvari koje volite,
manipulator će odmah reagirati, tako što će vas napasti da ste jako sebični i da nikad nemate vremena za njega. Učiniti će i reći bilo što kako bi vas odvojio od svega i svačega što se natječe za vašu pažnju i njemu ugrožava potpunu kontrolu nad vašim životom. Jedno od najdražih oruđa koje manipulator koristi kako bi zadržao kontrolu nad vama upravo je ultimatum. Doći će vam i reći nešto kao odluči sada ili smo gotovi, ili ja ili oni. Cilj toga je da vi donesete odluku koju u normalnim okolnostima nikad ne bi donijeli. Ako ultimatum ne upali, manipulator može pribjeći i zadnjoj karti u rukavu, a to je prijetnjama i fizičkom nasilju. Te dvije solucije manipulator će vrlo rijetko koristiti jer zapravo onda pokaziva tko on stvarno jest. Vi ćete sigurno i to isto vidjeti i konfrontirat ćete ga. No on za to ima spremne izgovore. Reći će da ste ga vi natjerali na to, da on nikad ne bi učinio to da vi niste učinili ovo ili ono, ili da je to učinio iz očaja kako bi vas uspio spasiti od samih sebe. Što god učinili, što god rekli, on će imati izgovor i vi ćete na kraju biti krivi. To može poprimiti tolike razmjere da ćete na kraju početi sumnjati u vlastite misli, riječi i djela, jer manipulator je maher za iskrivljivanje činjenica. To je posebna vrsta mentalnog maltretiranja, na engleskom gaslighting ili na hrvatskom izluđivanje, o kojoj će biti govora u jednom od narednih videa. Ono što je bitno da razumijete je da manipulatori su najčešće vrlo nesigurne osobe koje su i same bile žrtve emocionalne manipulacije, najčešće dok su odrastali. Upravo zbog toga puni su neiživljenih trauma, frustracija i kompleksa koje pokušavaju razriješiti prebacivanjem, odnosno projeciranju na druge. Osjećaj koji im pruža moć nad drugima tu je da nadoknadi uništeno samopoštovanje i samopouzdanje. Zato nije čudno da ljudi u ovakvim odnosima vrlo često postanu otirači, odnosno kante za smeće u koje manipulator ubacuje sve ono što prezire u vezi sebe. Na kraju postajete dežurni krivac odgovoran za sve probleme u životu manipulatora. I bez obzira na to što ćete kao vjerni pas određivati sve što vam on reče da trebate, na kraju će vas zamrziti. Ono što bi na kraju želio da zapamtite iz ovog videa je činjenica da sa manipulatorima ne možete pregovarati, niti ih možete promijeniti, niti im možete pomoći. Iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Oni zapravo ne žele ništa drugo od vas osim da im služite. Stoga jedini savjet koji vam na kraju mogu dati ako ste se pronašli u bilo kojoj od ovih situacija je da čim prije prekinete svaku komunikaciju s takvom osobom i da si uzmete vremena da se oporavite od mentalnog nasilja kojim ste bili izloženi. Ako želite znati više o ovoj temi, uvijek možete posjetiti našu web stranicu Proizvodnja pristanka i pročitati cijeli članak. Isto tako, ako želite biti u toku sa svim najnovijim objavama, člancima i videima, možete nas zapratiti putem Instagrama, Facebooka ili YouTubea. Linkovi će biti dole u opisu. Do nekog sljedećeg puta, čuvajte sebe i druge. Vidimo se.